Početak sezone grijanja znači i redovito održavanje dimnjaka i spojnih dijelova radi nesmetanog odvođenja dimnih plinova, što u konačnici doprinosi sigurnosti samih korisnika, materijalnih vrijednosti i zaštite okoliša. Iako su jedinice lokalne samouprave dužne donijeti odluku o obavljanju dimnjačarskih poslova, na terenu praksa je pokazala da te odluke ili nisu donesene ili se tumače na različite načine. Pa izuzetno je važno pustiti dimnjačara iz jednog jedinog razloga. Znači, mi smo ti koji možemo spasiti život, spasiti imovinu. I pregledom, kontrolom i čišćenjem dimnjaka i uređaja za loženje sigurno možemo prevenirati bilo kakvu nezgodu ili ne daj Bože smrt. Ono što bi naglasio ili usporedio, ako možemo ići sa vozilima na tehničke preglede jedan put godišnje, onda sigurno možemo izdvojiti jedan put godišnje i stotinjak ili 200 kuna za održavanje uređaja za loženje dimnjaka. Najčešći razlozi neispravnosti dimnjaka je neadekvatan materijal, dotrajao dimnjak, nedovoljna radna visina i krive dimenzije dimnjaka. Isto tako, djelatnici dimnjačarske službe pri obilasku samih korisnika često puta nikoga ne zateknu u kući i time se pregled dimnjaka ne izvrši, a korisnici se unatoč ostavljenoj obavijesti sami ne jave kako bi pozvali dimnjačara da im očisti dimnjak. 90% korisnika, vlasnika kojima se dogodilo ili trovanje, ili požar, ili smrtni slučaj je uzrokovano nepuštanjem da dimnjačar obavi svoj posao. Znači, mi to zovemo grupa odbijača, to su naši takozvani odbijači koji ne dozvoljavaju dimnjačarima da odrade svoju uslugu. Jedan od najvećih problema u djelatnosti je nedostatak radne snage, jer nedostaje oko 500 dimnjačara, te različiti stavovi koje zauzimaju pojedini gradovi i općine u tumačenju navedene odluke. Možemo ga riješiti na taj način da donesemo pravilnu regulativu koja će biti jedinstvena na području cijele Republike Hrvatske. To je broj jedan. Broj dva, možemo ga iskomunicirati sa našim ministarstvima obrazovanja i ministarstvima gospodarstva i ukazati da je to definitivno zanimanje koje je nužno, nije slučajno komunalna djelatnost i ono koje je časno. Ima jedan dobar slogan koji je Hrvatska gospodarska komora upotrijebila, da ne samo ljudi u bijelom spašavaju živote, nego isto to čine i ljudi u crnom. Važno je istaknuti kako je rad dimnjačarske službe od posebnog značaja, jer služi kao mjera za sprječavanje požara, zaštite života, zdravlja i sigurnosti ljudi.